Ako pratite naš novi dan kontinuirano cijelo vrijeme, onda ste mogli vidjeti da smo bili u Splitu. Danas je blagdan Velike Gospe. Mise su od ranoga jutra po svim crkvama. A idemo sada do Sinja, gdje je to doista velik dan. Dakle, Gospa Sinjska, s nama je gradonačelnik Miro Bulj. Želim vam dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan vama i vašim gledateljima i čestitam veliki dan, dan Velike Gospe, i neka vas prati Zagor Čerutovne Gospe Sinjske. Evo, nećemo vas dugo zadržavati, vidimo i za vas već velik broj koji se skuplja u Sinju. Dakle, drugi značajan dan koji je uvijek svake godine u Sinju, koji se posebno obilježava, blagdan Velike Gospe. Očekujete li velik broj hodočasnika koji će se doći pomoliti pa i zavitovati Gospu? Da, ovo je najveći dan za grad Sinj, cetinski kraj, pa i Dalmaciju. A i Alka se trče u čast Čerutovne Gospe Sinjske. Tako da je ovo najveći dan. Što tiče ljudi i broja, pa evo, sinoć se nije moglo ući i pristupiti središtu grada, tako da već, evo, mjesec dana Sinj je uvijek pun. Nikad puniji nije bio. Tako da je to vrlo bitno. A i danas očekujemo veliki broj ljudi. Dobro, hoće li biti visokih uzvanika i političara, kako smo vidjeli na Alci, ili će ovoga puta proći i bez njih? Pa ovdje su ljudi svih krajeva došli hodočastiti iz Bosne, gdje su bili iz Rame, na stotine tisuća kilometara pješače ljudi, tako da sam evo juče dijelio vodu ljudima u svuda, se malo osježe i popričam s njima, tako da je ovdje svako dođe dobro došao. Ovo je dan kada posvećujemo našoj zaštitnici, bez koje naravno ne bi bilo ništa, a mi Sinjani, poglavito smo i Cetinjani, vezani uz našu zaštitu, ali ne samo Sinjani, nego evo govorim iz cijelog, svih krajeva, ljudi su pješke dolazili stotine kilometara, tako da jednostavno ovo je veličanstven dan, dan kada posvećujemo ga našoj vjeri, našoj zaštitnici Čerutovnoj Gospi Sinjskoj, i to je ona poruka iz Sinja, a mi se svi molimo za zagovor Čerutovne Gospi Sinjske, a tako i hodočasnicima kojima želim da im se usliše sve molitve koje su danas iskazali na Čerutovnoj Gospi Sinjskoj. Gospodine Bulj, smatrate li, evo, u ovoj, to sam pitala malo čas i jednog guardijana s kojim smo razgovarali u Splitu, da su se ljudi malo odmaknuli od crkve iz razloga što nekako kao da se crkva zapravo više priklonila politici, političar nego samom narodu, zato što nerijetko čujemo političke poruke s oltara, što nije dobro. Crkva je narod, nisu crkva samo svećenici, crkva smo i mi, svi vjernici koji vjerujemo, naravno. Prema tome, bitno da je crkva među narod, da su ljudi vjeruju i da dolaze, to je što se tiče vjernika. A što se tiče miješanja u politiku, to svakom svećeniku, ne znam, kao svakome čovjeku, neka on sam odluči, ali naravno da će vjernici prepoznati one koji politiziraju i one koji ne politiziraju. Ali sami znate da smo... Ali nama vrlo bitnom danu, a to je Velika Gospa Sinjska. Dobro. Ali sami znate da smo najrijetko slušali poruke pa i za koga glasovati s oltara. S obzirom da ste i sami saborski zastupnik i to ne, Mosta... Kako ne, Sinju, samo se... Ma ne, u mome Sinju. Ne u vašem Sinju, toga Sinju, nema. Naravno, je bilo da se glas... Ne, ne, bilo je u mome Sinju, to i govorim. U mome Sinju je bilo otvoreno, javno pozivanje da se glasa protiv mene. Ali ja sam rekao da je danas dan Velike Gospe i da smo mi svi crkva i vjera. Znači svaki čovjek koji vjeruje kod ih hodočasti, on je crkva. Tako da danas mi dajemo najveći značaj našoj zaštitnici Čerutovnoj Gospi Sinjskoj. A inače, naravno, ja moram kazati, evo ja kao čovjek koji se kandidirao za gradonačelnika, da je toliko znaju ispolitizirati, da je to nevjerojatno. Ali ne bi o tome ponavljan. Ja bi ovdje govorio danas o Velikoj Gospi. Dobro, o evo... O našoj zaštitnici Čerutovnoj Gospi Sinjskoj, gdje je veliki broj ljudi. Dobro, imate posebnu procesiju također u Sinju, je li tako?
Da, to će biti veličanstvena procesija i će biti na stotine tisuća ljudi. Evo, sinoć je bila misa gdje se jednostavno van u dvorištu i na velikom trgu gdje se nije moglo stati, tako da je to veličanstvena procesija. I evo, ja sam ponosan gradonačelnik Gospinog i Alkarskog grada, jer ovo što je Gospa Sinjska, što privlači ljude, to je nevjerojatno i njihov zagovor. Dobro, evo, zaključit ćemo razgovor, ali imam samo još jedno pitanje za kraj, iako se ne tiče Gospe. Gospodine Bulj, iz HEP-a najavljuju moguće dakle, uštede energije na način da će se uvesti određene restrikcije. Hoćete li ih poštovati ukoliko to HEP propiše na razini grada, ukoliko dođe do nestašice električne energije od jeseni nadalje, da recimo gasite u određeno vrijeme javnu rasvjetu kao gradonačelnik, hoćete li pristati na takve stvari? Što kažete na to? Pa četiri, pet puta je poskupila rasvjeta. Međutim, oni su poskupili, HEP je poskupio dostavu vode, struju za dostavu vode kućanstvima, za pumpne stanice koje dižu vodu na veću razinu. Tako da je to jedan harač koji je nezapamćen, poglavito za vodovod. Vodovod Cetinske krajine je doveden do upitnosti. Čak su jedino Sinju poslali ovršni prijedlog, dok su drugi puno neuredniji, tako da HDZ i to je ispolitizirao. 500% dignuti cijenu. Evo, ja ću vam reći, prošle godine struja bila za vodovod 160.000 kuna, a ove godine je 1.300.000. To je jednostavno ugrožavanje vodovoda, likvidnosti i upitnost dostave vode. O tome sam govorio bezbroj puta, pisao ministrima i očekujem hitan razgovor oko ovoga problema, jer jednostavno nećemo imati mogućnosti dostavljati ni vodu, ne samo Sinju, Cetinskom kraju, nego i zaleđu Splita, jer znamo da je Sveta rijeka Cetina koliko opskrbljuje područja u perspektivi i cijeli Split. Tako da taj harač koji radi HEP je katastrofalan. A što tiče rasvjete, ona je poskupila i tu ću vidjeti što ću napraviti. Međutim, više me boli što su ugrozili dostavu vode kućanstvima, ovim poduzetnicima, poljoprivrednicima, ugostiteljima, što će utjecati na radna mjesta i naravno ugroziti sve naše građane. Tako da sam razočaran tim haračom i morat ću poduzeti neke korake, jer ja neću dozvoliti da se poskupi pet puta dostava vode našim kućanstvima. I to odakle, i to kome, nama ovdje koji dajemo 40% hidroenergije, to je sliv rijeke Cetine, one rade harač mjesto da nam pomognu u teškim vremenima. Tako da se protivim tom poskupljenju, pogotovo što tiče vodovoda, dostave vode. Da, to govori još jednom o tome da je MOST često puta u Saboru govorio o drugim načinima električne energije, o solarnim panelima, o vjetroelektranama i slično, ali evo nije palo na plodno tlo. Gospodine Bulj, najljepše vam hvala, znam da vas čekaju obveze dalje, što ste evo pronašli par minuta iza nas. Hvala vama, pozdrav Sinja. Evo, čestitam da Velike Gospe, neka vas sve prati zagovor čudotvorne Gospe Sinjske, naše zaštitnice. Hvala vam.